Lijepim pozdrav, dragi dame i gospodo, i dobro nam došli u još jedno koktel druženje u programu vaše omiljene televizijske postaje. Hvala što ste s nama i danas u TV koktelu Osječke televizije pripremili smo za vas puno zanimljivih, dobrih sadržaja koji govore o tome na kojem je stupnju ovoga lipnja naša kultura. Lipanj je uvijek mjesec kada se ljeto kulture razbuktava. Nadamo se da će to uskoro zaživjeti u onom novom konceptu o kojem smo pričali prije točno tjedan dana. A danas pričamo o Hrvatskom narodnom kazalištu i na neki način podvlačimo crtu na još jednu sezonu naše kazališne kuće. Meni je zadovoljstvo u programu Osječke televizije pozdraviti intendanticu Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku, gospođa Dražena Vrzelja je s nama. Lijepi pozdrav, poštovanje, dobro nam došli. Hvala lijepa na pozivu, ja vama želim dobar dan. Kaže pjesma Lipe cvatu u lipnju. Što cvate u prostorima Hrvatskog narodnog kazališta? Isto cvatu lipe, ali imamo u susjedstvu lipe. HNK u Osijeku je upravo u petak imalo svoju posljednju premijeru. Malo je to komplicirano za objasniti. Naime, radi se o operi Samson i Dalila, koja je bila pripremana. Prije točno tjedan dana s nama su ovdje bili jesu Leon Leon Košević i i Robert Robert, Košević. da. Pa su vam pobliže objasnili koliko smo teško došli do ove scenske izvedbe, jer je bila korona, 3 godine se ovo događa i doista smo puno od te predstave očekivali. Osobno sam imala, baš sam Saša imala tremu kako će to sve skupa i na kraju Hoće li ispasti. treća biti sreća? Baš tako, da, jer je toliko je dugo to pripremano, toliko se dugo kretalo pa stalo, krenulo pa stalo, jer je bila korona. I prošle godine u ovom mjesecu, nekako u lipnju, smo izveli koncertnu izvedbu. Tad je prvi put orkestar uopće stao na pozornicu sa pregradama, pleksima, vizirima. Međutim, scena koja je bila gotova, zbor koji je uvježbao, rasvjeta koja je bila gotova, kostimi koji su bili gotovi, jedino bakanalije nisu bile, baletni dio operne do kraja izvježban. I u stvari sve je bilo gotovo i stali smo. Ali evo, uspjeli smo Samson izvesti. Zadovoljni, sretni. Je li onako baš sjela? To sam htjela reći. Dakle, nisam ja u prilici da ja za svaku našu predstavu, naravno da uvijek govorim o dobrim stvarima te predstave. Naravno da u životu nikada ne može sve Naravno. biti uvijek savršeno i odlično. Međutim, što se Samsona i Dalile tiče, ne samo ja, doista mi puno znači kada ljudi, dakle naša publika koja je starija publika, koja doista voli operu i dolazi godinama i pamtim ih, 30 godina su naši posjetitelji, kad su oni iskazivali jednu veliku sreću, jedno veliko ispunjenje, jer je doista, doista Saša predstava koju se ne bi, dakle mogu se pohvaliti i puno veće i bogatije operne kuće nego što smo mi. Samson i Dalila će biti dakle, potpuno normalno na repertoaru od jeseni. Sad je evo gotovo, imamo još 2 tjedna rada. Tako da evo doista će biti trenutak i nadam se da ćemo preko i vaše emisije i vas pozvati građane da dođu poslušati Samson. Doista je opera prelijepa. U svakom slučaju će biti mjesta za tu najavu i taj poziv, kao i aktivnosti HNK s vremena na vrijeme kada se ukaže dobar i kvalitetan povod. 2 tjedna do kraja, do službenog kraja sezone, ali vi nećete mirovati. Još nas zanimljivih stvari čeka. Kazalište vrlo snažno radi do 15. srpnja. Mi idemo na godišnji, kolektivni godišnji, dakle 18. srpnja. Do tada ima još jako puno događanja. 29. srpnja je Lipanska operna noć, lipnja, Lipnja. ispričavam se. Dakle, oprostite, 29. lipnja, Simforok 2, dakle naš Simforok koncert koji je taj spoj klasičnog popa roka je jako dobro primljen od strane publike i mi smo odlučili ići u dvojku. Imamo promjenu repertoara, malo smo to sve skupa više osvijetlili, dizajnirali svjetlosno, pojačali se našim pjevačima, angažirali ljude izvana, tako da očekujemo doista punu dvoranu. Evo 29. u 20 sati, ulaznice su pristupačne, cijena je pristojna, evo svi koji vole neka dođe. Kakav je repertoar?
Repertoar ima svega pomalo. Ima ponovno Abe, ima Rolling Stonesa, ima Mozarta, ima svega. Svega smo mi to izmiješali. Jedan miks, ali će biti sjajno. Maestro Tutovac dirigira iznova. Mm-hmm. I evo kažem, na tragu prvog simforoka idemo u simforok 2. Biće veselo i lijepo. Moram još, oprostite, samo reći, mm-hmm. evo sad u subotu ide naš balet Mačak u čizmama na Šibenski festival. Predstava Zmajevi koji ne lete, imamo potporu Ministarstva unutarnjih poslova ili predstava koja se bavi ovisnosti u mladih. Mm-hmm. Pa je to edukativna predstava gdje idemo zajedno sa programom Ministarstva unutarnjih poslova u borbi protiv ovisnosti. Idemo u Glinu, idemo sa Udovicama u Karlovac, idemo na Splitsko ljeto s Udovicama 20. srpnja. Da. I idemo u Finsku sa HNK Rijekom, Arlekino, Janis Kiki. O Finskoj ćemo posebno. Ali bih se volio vratiti na trenutak na Samsona i Dalilu. I kad smo s gospodom pričali prije tjedan dana, isticali su, dakle, osim što znamo da je Leon Košević pojedinac na kojeg nitko ne može ostati ravnodušan, rekao bih, kad ga čuje kako pjeva. Ova predstava iznjedrila je u prvi plan nekoliko zaista novih, kvalitetnih opernih imena. Za svaku opernu kuću, dakle, u Hrvatskoj imate 4 opere. Zagreb, Rijeka, Split, Osijek. Mm-hmm. Svatko vrlo brižno vodi brigu opernim pjevačima. Ono što je za Osijek i naše kazalište bitno, da imate jednu grupu mladih ljudi, dakle visokoobrazovnih mladih pjevača, kojima je trebalo dati priliku. Katarina Toplek se pokazala sjajna u Kneginji Čardaša kad je gospodin Kerenji, dakle redatelj iz Budimpešte koji je režirao Kneginju Čardaša, radio audiciju. Imali smo mi više Kneginje u igri, međutim Katarina je bila ona apsolutno odlična. I pokazalo se da je u Kneginji nezamjenjiva. Dakle, imamo svoje snage. U Samsonu Igor Krišto je tenor pred kojim je, to možda dosta zvuči sad ovako neskromno, jedna blistava karijera i budućnost, baš je bio danas kod mene. Dakle, i rekla sam mu, Igore, dakle, i on je tog svjestan, vrlo je vrijedan, vrlo je odgovoran, vrlo je poslužen mlad čovjek. Dakle, Samson, evo sad sam čula da su ga već zvali za Rijeku da ide pjevati, to je dobro, neka ide pjevati izvan kazališta Osječkog, ali ovo je njegova matična kuća. Leon Košović, Saša, kako ste rekli, dakle, o njemu nema sve što puno pričati, pjeva po cijeloj Europi, ide sad u Royal Opera House u Londonu, ima gostovanje, također je naš član. Skoknut će, pa će se vratiti do Finske nazad. I naravno naša Stefani Fidek, dakle Gordana Kalmar koja je bila Dalila naša, ona je već etablirana pjevačica, dakle ima koncentraciju, ima zrelost. A Stefani Fidek je mlada solistica, dakle mezzosopranistica koja je Dalilu otpjevala u repriznoj podjeli. Jednog baršunastog, dubokog glasa, vrlo sigurna na pozornici, glumična. Jako smo zadovoljni bili, zadovoljna i ona. I ono što smo povratno dobili od ljudi koji se kritički, dakle, bave glazbom, operom i tako dalje, gdje su vrlo pohvalno se izjasnili i primijetili, što nije uobičajeno, da Osijek ima svoje mlade vlastite snage. To je jako, jako važno. To je ono što je za budućnost i ljubitelje glazbene umjetnosti kazališne jako važno. Sigurno ćemo za ova imena koje se sada možda spominju rijeđe, a sada će češće čuti u budućnosti. Sigurno sam, da. Apsolutno. Finska, to je ono što nam je vrlo bitno ovom zgodom i sad je vrijeme za to. Dakle, kada letite u Finsku, s čim letite u Finsku i kako je uopće došlo do te bilateralne kulturne suradnje? Postoji jedan projekt iza kojega stoji Ministarstvo kulture, a to je potpisana poslovna suradnja 5 nacionalnih kuća. O tom ćemo, Saša, moguće razgovarati na jesen. Radi se o pokretanju nacionalne građanske pretplate. Dakle, HNK u Osijeku će imati 7
pretplatničkih naslova, to znači da će četiri nacionalne kuće doći kod nas na gostovanje sa dvije, odnosno jednom predstavom. Varaždin s jednom, Rijeka, Split i Zagreb, i to će biti građanska pretplata gdje ćete vi poput naše pretplate ove uobičajene kad kupite moći gledati, dakle, naslove drugih nacionalnih kazališta. To je sjajno. To je, ja bih se usudila reći, jedna, hvala lijepa, jedna povijesna odluka. Vrlo često vam se dogodi da intendanti međusobno ne komuniciraju iz razno raznih razloga, a malo bude tu i taštine. Konkurencijskih, taštinskih, pa svega ima. Čega? Pa onda imate intendante koji su 4 godine, pa iza 4 godine neće razmišljati o nečemu. Vrlo često imate aktivnosti koje možete strpati u svoje 4 godine. Ja imam svoje aktivnosti koje će naslijediti gospodin Ham iza mene. Zašto bih ja sad stala s nekim svojim stvarima? Zato što će se one realizirati. Pa to je potpuno suludo. Treba misliti na kazališta, ne na samoga sebe. Da. Dakle, kad su se dogodili, evo mi intendanti sad, gospodin Blažević Šestan, gospođa Iva Hraste Soča, gospođa Senka Bulić i ja, doista smo odlučili napraviti tu pretplatu, a to vam sad sve govorim zato što je Gianni Schicchi Arlecchino, dvije jednačine opere, bio u stvari pilot projekt koprodukcije HNK Rijeka i nas. Na tragu tog pilot projekta koje je podržala, dakle, ministarstvo, ministrica kulture, pokazali smo da se takve produkcije mogu raditi i one imaju svoje benefite. Ne samo financijske, što je vrlo važno, nego imate razmjenu ljudi. Taj osjećaj, ta emocija, ta energija kad su naši ljudi, Blaž Galelić, Miloš Milojević, Adamče, Košavić, Medička, Toplekica, kad su otišli za Rijeku, ima ih još, sad se ne mogu ni sjetiti koji je još išao, Mate Predojević išao, i kad su Riječani dolazili k nama, kad uđete u drugi sustav, to je isto kazalište nacionalno, ali se drugačije osjećate i nešto naučite i vidite druge ljude i vratite se drugačije i obratno. U stvari smo pokazali da je moguće napraviti zajedničke koprodukcije HNK Rijeka i Osijek, a benefit toga je da je predstava Gianni Schicchi, dvije jednočine opere koje je režirao gospodin Melano, on je inače režirao Metropolitenu Talijan, je živo u Njorku, i gospodin Blažević koji je radio intendant HNK Rijeka, koji je radio Gianni Arlecchina. Idemo u taj prestižni, najjači operni festival u Europi, u Finsku, u Samolinu. To je jedan grad, jedna tvrđava na vodi, otvorena pozornica. I tamo će biti, dakle, naša predstava gdje će se predstaviti HNK Rijeka i HNK Osijek i Hrvatska i Hrvatska opera, dakle, Fincima u Finsku. Ne moram vam reći, dakle, ide jedan dio naših solista, jedan dio našeg orkestra. Idemo avionom 22. srpnja, vraćamo se 30. srpnja. 8 dana Finske. Pa da, pa bit će nam, samo neka nam je zdravlja, evo je lijepog vremena, na vrijeme ćemo, to malo ćemo fotografirati, pa ćemo malo staviti na naše web face, malo ćemo u glas staviti. Na društvene mreže, koji ćemo ostati ovdje, udahnemo malo dio atmosfere. Kada govorimo o koprodukcijama, gospođa Vrselja, evo, recimo ovaj između Rijeke i Osijeka, koliki je postotak, recimo, osječkog udjela u koprodukciji? Gianni Schicchi Arlecchino su kao produkcije započete u doba korone, kada zbor mi smo imali zabranu zborskog pjevanja donedavno. Tako da je i Gianni Schicchi Arlecchino su vam opere gdje vam nema zbora, znači imamo soliste i orkestar. Nema ni Rijeka sve ljude u orkestru svoje, kao što nemamo mi svoje. Nemaju ni oni sve svoje soliste i u predstavama, nego vuku izvana, kao i mi, nažalost. Evo, Samson je pokazao, pa čak i Kneginja i Šugar, da možemo sami. Evo, sad idemo u Ljubavni napitak. Mislim da ćemo imati snage to napraviti. Znam da jedna uloga će biti sporna. Imat ćemo jednu gošću izvana na jesen. Ali smo išli podjednako. Dakle, koliko Riječani, toliko mi. S tim da smo, kad smo išli na premijeru u Rijeku, premijeru su pjevali Riječani, a reprizu Osjećani i obratno. Premijeru u Osijeku su pjevali Osjećani, a reprizu su pjevali Riječani. Jako je dobro u to vrijeme korone, kad smo stvarno od danas do sutra, Saša, imali nevjerojatne probleme u organizaciji. I to se pokazalo jako dobro. Jedan telefonski poziv, ljudi su sjeli i bili na Rijeci pjevati i obratno, jer je to bilo iz dana u dan da vi niste znali što će biti sutra. Takva su bila vremena. Što se tiče koprodukcije koje sad nadolaze u godini 23. i dalje, postoji vrlo velika otvorena mogućnost HNK u Osijeku. To je
to će biti vještina uprave HNK u Osijeku, da radi i dorađuje te koprodukcije na način da se napravi korak više i da se poradi na zajedničkim udjelima zbora i orkestra. Dakle, ima doista puno prostora da se rade takve zajedničke stvari, jer je hrvatsko kulturno tržište i operno tržište premalo. Mm-hmm. Da bi jedan HNK u Zagrebu sad radio Šišmiš, a znam da ga rade, da će raditi Dolenčić kod gospođe Hraste Sočo. I potpuno bi bilo suludo da godinu dana nakon toga HNK u Osijeku radi jednog Šišmiša. Onda je bolje napraviti koprodukciju sa Zagrebom, mm-hmm. pa HNK u Osijeku navježba orkestra, razumijete, napravite sve, posudite njihovu scenu i igrate 3 mjeseca Šišmiša pa ga vratite u Zagreb. To je sigurno isplativije i ponovo se događa ona sinergija, razmjena ljudi. Dakle, mislim da smo ušli u jednu sferu doista gdje ima jako puno prostora, samo treba imati ideje, volje i netaštine da se takve velike koprodukcije na obostrano zadovoljstvo i događaju. Da, to je onda na neki način zadovoljstvo većeg dijela publike. Slažem se. U više dijelova Hrvatske. Tako je, tako je. A sva kazališta zapravo, pogotovo nacionalna, sa svojim repertoarom koji mora biti poseban, jer opravdava naslov nacionalnog teatra, zapravo nekako je i zadaća da zadovolji veći dijapazon publike. Upravo ste, Saša, samo bih dodala, vidite da mi se cijelo vrijeme ovdje dotičemo opere, a ne drame. Dakle, i drama može biti u tim elementima koprodukcije, ali kod drame je sve puno jednostavnije. Ja neprestano ponavljam da grad Osijek i ovaj dio Hrvatske ima dragulj, a to je nacionalna opera. Imati operu kao dio svog kazališnog repertoara je neprocjenjivo. Treba ulagati i podržavati operu. On se na vrlo krhkim nogama. Dakle, ulagati u mlade ljude, poticati, otvarati radna mjesta, popunjavati orkestar, zbor, raditi na kvaliteti. To je dugoročno vrijednost ne samo grada Osijeka ni ovog dijela Hrvatske, jer smo nacionalna kuća. Jasno. Što se drame tiče, što nas čeka od rujna? Dajte nam štiklec da vas lakše dočekamo. Ja bi vam štiklec dala, ali ja ovo što bih sad u štiklecu dala moram prvo proći kroz kazališno vijeće. Aha. Dakle, ja držim da neće biti problema oko prijedloga mog repertoara, djelomice i sljedećeg intendanta, ali ne bi bilo primjereno da ja sad izlazim s tim u javnost, dok to nije, pa evo, bit će prilike. Ja se moram pitati. Nemojte mi zamjeriti. Neću vam zamjeriti, ja se moram pitati. Čisto proceduralno, da me netko ne prozove. Odgovorili. Da. Procedurom smo, evo, i zaključili ovaj naš razgovor, ali samo za sada. Vidimo se još u rujnu. Sretan put u Finsku. Pošaljite jednu razglednicu i mašite nam iz... Hoću. Kako se zove grad, smo rekli? Savonlina. Odlično. Hvala vam lijepo. Baš lijepo zvuči. Hvala najljepša. Poštovani gledatelji, glazbeni trenutak u programu Osječka televizija. Nakon toga pričamo i o glazbi, o onome što slijedi u našem gradu, ali isto tako i o jednom jako zanimljivom i poticajnom projektu Ministarstva znanosti, obrazovanja, ali isto tako i osječkih obrazovnih, ali i institucija koje su zadužene za socijalni dijalog. Budite tu. Glazbena perjanica našeg grada, Klea Neon, jedina jedinstvena, reći ću to tako, ako smo vas onako malo naješkali, što bi rekli, na jugu, da ju želite još slušati, imate priliku to učiniti sutra u našem gradu, a Klea je s nama u ovom trenutku. Lijepi pozdrav, poštovanje, dobrodošla. Bog osjećani moji. Lijepo je ugostiti te, pa mogu slobodno reći, ko tebe doma, jer si ovdje gdje sam ja sada bila doma jedno vrijeme.
Da, pa radila sam tu zapravo s tobom i delili smo redakciju u jednom trenu. Tako je, sjedili jedno pored drugog i pa moram što, priznati pa da mi nedostaješ. Ne znam koliko tebi nedostaje ovo, ali čini mi se po tome koliko si uspješna u onome što radiš, da si zaista pronašla svoj kutak svemira. Što ćemo to sutra vidjeti, Aklea? Pa, znači, navikli ste inače vidjeti samo mene jer sam one girl band, ali sam se sad proširila sam nekako sve svoje krakove i sad sam hobotnica već postala i imam svoje cure, sound doulas se zovu, odnosno na hrvatski bi bilo zvučne babice. To su Ana Kelemen na bubnjevima, Jelena Hena Ernović na basu i Imna G na samplerima i ritam mašinama i sad ja napokon mogu samo pjevati, koristiti looper i gitaru. Jedva čekam uopće u Osijeku predstaviti ovaj tip zvuka, jer je to sve što sam od uvijek zamišljala, ali nisam imala te mogućnosti nastupati s bendom. I sad napokon kako imam i album, imam mogućnost da toliko narasti nanova. Osim njih, sa mnom će još doći i Kasija Tribe. Moram sve odmah izredati. Da ne zaboraviš, nešto puno je toga. Ma toliko je toga, da bit će nas, ja ne znam kako ćemo svi stati na stage, u jednom trenu ćemo biti svi. Kasija Tribe je inače jedan kolektiv iz Zagreba koji ja obožavam zato što sviraju zapadnoafričke ritmove, ali uz bas i uz gitaru i onda je to stvarno onako nezaboravna žurka, to je nekako preteča elektronike za mene i nešto što me zapravo najviše inspiriralo kroz moj glazbeni rad, sad mislila da još se čuje. Odlično, a gdje se vidimo, Dorotea? Na krovu kulturnog centra. Znači, ne može savršenije. Krasno. Potpuno jedinstveni prostor, nova koncertna pozornica našeg grada, novijega datuma, možemo to tako reći, ali u istinu prostor s kojim se publika saživi čim dođe na krov, a onda kad čuje ovakve jedinstvene zvukove, onda vjerujem da će to biti jedno posebno iskustvo. Tebe smo zatekli u Beogradu, jer se tu dogodila upravo opet jedna lijepa situacija za tebe. O čemu je riječ? Pa, pohvali se javno i slobodno. Osim što sam tipa zakasnila na bus, pa sad nisam s tobom uživo, što nije tako lijepa situacija, osvojila sam nagradu Muzika TV regionalnu za najbolji fusion video, a riječ je o Video Ljudnjak. Je li te iznenadilo to? Pa mislim, stvarno je, jer uvijek nekako misliš da te znaju baš samo u tvojoj državi, da dalje se baš ne znaju, ali ispalo je da me toliko artista regionalnih zna i toliko njih sam podijelila lijepe stvari kroz ove dane. Stvarno je bio kao neki maturalac za regionalne mlade artiste, da ne mogu biti sretnija i doma se vraćam sa gitarom, jer zapravo njihov je poklon gitara, prvi put, ta nagrada gitara. Izvrsno. Već sviram. To što si zakasnila na autobus i nisi stigla u Osijek, ćemo ti oprostiti jer imaš apsolutno dobar razlog. Mi smo se u programu uživo sjajno snašli da te ipak uključimo i pozovemo sve naše gledateljice i gledatelje, tvoju publiku također, jer ja nekako sebi utvaram da imamo istu publiku, iako si ti vještija umjetnica nego ja, ali u svakom slučaju pozivamo sve sutra na krovu kulturnog centra da uživaju. Na mene zanima, znaš, jedna stvar mene zanima, hoćeš ti biti tamo? Reci, ja ću se svim silama potruditi da sutra budem tamo i da se vidimo i da ti čestitam na svemu, ali isto tako i da zaplešem malo. Znaš da sam vješt u plesanju? Pa znam ja, to ja čekam. Odlično, hvala ti lijepa, Dorotea, vidimo se sutra na krovu kulturnog centra. Može, čao. Bila je ovo naša Aklea Neon, Dorotea Zovko, ali zapravo planetarno, sad već možemo reći, poznata regionalno u svakom slučaju kao Aklea Neon. Vrijedna nagrada stigla je u njene ruke na ovom događaju u Beogradu. Sutra ju gledamo u ambijentalnom prostoru krova kulturnog centra. A večeras u kino prostoru gledamo čovjeka kojeg jako volimo. Vlatko Stefanovski nam stiže
odnosno već je stigao i evo ga, nadam se, uskoro u programu Osječke televizije, ako linije budu blagonaklone i ako se budemo mogli na neki način spojiti u ovom trenutku s gospodinom Stefanovskim, to bi nam bio veliki gušt da čujete onako od zvijezde večeri što je to pripremio za večeras i svog bogatog i svima vama izrazito poznatog repertoara, no uvijek ima neka iznenađenja, uvijek ima neke zanimljive stvari. Vlatko Stefanovski, umjetnik od formata, hoćete li iz faze skupine Lebi Sol, hoćete li iz ove kasnije faze solo umjetnika ili nekih zanimljivih suradnji, uvijek bogat, zanimljiv, kvalitetan repertoar Vlatka Stefanovskog. Ja se nadam da se naša režija trudi, odnosno siguran sam da se trudi doći do Vlatka Stefanovskog, pa ukoliko se to dogodi u toku naše emisije, onda ćemo u svakom slučaju uključiti gospodina Stefanovskog, a mi ćemo sada krenuti dalje, jer globus se vrti kako god mi pričali i što god mi govorili. O globusu ipak nešto malo kasnije, jer režija javlja da je Vlatko Stefanovski s nama. Poštovanje, hvala. Dobro nam došli. Čujemo li se? Ipak imamo malih tehničkih poteškoća sa linijama, ali vjerujem da ćemo ipak uspjeti. Globus ipak uzima primat. Ja ću u studiju pozdraviti dvije dame u ime Dialog Nansen centra. S nama u društvu Valentina Tomić. Lijepi pozdrav. Poštovanje i dobrodošli. Pozdravim vama. Pričat ćemo o jednom projektu koji se tiče vaše institucije, ali i suradnje sa školama, pa je stoga s nama i cijenjena predstavnica osnovne škole Mladost, profesorica Zehra Delić. Lijepi pozdrav, poštovanje, dobrodošli. Hvala. Kako ste, dame? Evo, spremno za razgovor. Sjajno. Kada govorimo o Globus projektu, recite nam o čemu se radi, Valentina. Da, Globus je projekt, inače to je skraćenica za... Idemo ipak do Vlatka Stefanovskog u ovom trenutku. Ispričavam se, lijepi pozdrav, poštovanje, dobrodošli. Poštovanje, bolje našao. Dobro nam došli, hvala što ste s nama u ovom trenutku. Vlatko, prije svega, kako ste i što nam spremate večeras? Hvala na pitanju, dobro sam. U nevjerovatnom naponu, kako da kažem, zato što stalno sam na putu i imao sam stvarno nevjerovatno turbulentne destinacije u međuvremenu, ali sam imao i prekrasne koncerte. Mm-hmm. Tako da, evo, večeras je četvrti u nizu sa Miroslavom Tadićem i onda ćemo reći kiss goodbye i onda do sljedećeg koncerta kroz mjesec dana u Rijeci. On će ići svojim putem, ja idem svojim putem. Ali u svakom slučaju, ovo što mi radimo je jedna, kako da kažem, praznik za ljubitelje gitare i za ljubitelje ove akustične muzike. Stvarno je koncert koji ne možete baš svaki dan čuti i vidjeti, stvarno. I mi se toliko radujemo kad nastupamo zajedno, to nam je stvarno praznik za dušu, za uši i za, kako da kažem. Što je to što vas je spojilo, Vlatko? Pa znate šta, prvo što smo oba dvojica gitaristi i što ljubav prema gitari je prva stvar. Onda ta neka komplementarnost, ono što mi smo prvo i rasli uz istu muziku ili uz sličnu muziku. Drugo, njegov način pristupa gitari je malo različit od mojeg. Ja dolazim više iz rock miljeja, a on dolazi, on je studirao klasiku, on je svirao flamenko, učio teoriju muzike i tako dalje. Ja sam ono, kako da kažem, street educated. Mm-hmm. Ali evo, upravo ta
neka različitost nas pravi komplementarnima, tako da jedan drugog možemo nadopunjavati na najbolji mogući način. I to je, kad nađete takvog saradnika, stvarno je to retkost i to je sreća. Što se mene tiče, vi ste Academy Educator, kad je glazba u pitanju. No, ono što je meni potpuno jasno iz nekih naših prijašnjih susreta, vrlo ugodnih, jest da se jako dobro razumijete vi i osječka publika. Kako da ne? Znate što, ja sam kao dečak dolazio ovdje, da vam ne pominjem sad moje neke rodbinske konekcije sa Osijekom. Ja sam kao dete dolazio u Osijek i pamtim tačno i tadašnji i sadašnji Osijek. Vidim sad, mislim, neke stvari su ostale iste na svu sreću, a neke su promenjene isto tako na svu sreću. Tako da imam ja relaciju sa Osijekom vrlo finu. Apsolutno. Kako Miroslav Tadić i vi slažete repertoar, tko na kraju daje onaj završni pečat, tko odobrava, amenuje ili se to sve događa? Sve zajedno dogovaramo, mi smo prijatelji, sve dogovaramo zajedno, pišemo set listu 15 minuta pre koncerta, ajmo ovo večeras probati, ajmo ono, nismo svirali odavno, ajmo ovo, ajmo ono. Sve to nastane vrlo jednostavno, napišemo set listu i to je to. Ali zanimljivo je to da nismo godinu dana nastupali, zato što je bio i COVID i sve. Imali smo neke streaming koncerte prošlog leta, streaming za kamere samo, i to je bilo stvarno onako malo čudno sve. Ali evo, vraćamo se koncertima, vraća se publika, vraćamo se mi publici na svu sreću, tako da smo živi i zdravi, da produžimo dalje u tom pravcu. Odlično, to vam želimo i publika vam puni baterije, rekao bih ja. Četiri koncerta u nizu nije lako na različitim odredištima odsvirati. Nije, a da vam ne pominjem da sam ja pre tih četiri bio na drugim destinacijama, nekim u drugim državama, i da sam se navozao i da mi svaki dan, najmanje sam 4 sata u autu, svaki dan, zadnjih 10-15 dana. To je čudo, ali eto, živi smo još uvijek, ajde. I evo, i živahni vrlo, to nam je drago. I prije nego vas pustim da Osječka večer odradi svoje prije samog koncerta, moram pitati, dakle, puno odredišta, različita publika koja spaja ljubav prema glazbi koju izvodite. Koliko su različite reakcije publike na ovaj glazbeni podražaj? Znate šta, ja ne očekujem ništa od publike. Ja očekujem od sebe svako večer. Mm-hmm. Znači, gledam da ja budem bolji nego što sam bio juče, a publika je tu da nam vrati ono što je damo. Mislim, oni na svu sreću evo ispraćuju nas sa standing ovationom. Tako da stvarno je, ja se fokusiram i ja dam sve što umem i sve što znam za tih 2 sata, sat i po koncerta. Ja stvarno dam sve što imam u sebi, i znanja, i emocija, i znoja, i svega. Tako da ne može da omaneš ako si iskren i pošten i ako daš sve od sebe u jednom, kako da kažem, kraćem periodu. Tako je. Ono, na jednom koncertu onda nema šanse da te publika ne nagradi. I da to ne prepozna. Tako. Sjajno, iskreni, pošteni, Vlatko Stefanovski uključio se u program Osječke televizije neposredno prije Osječkog koncerta. Hvala vam što ste pokazali interes da me zovete. Uranija. Uvijek smo tu. Hvala vam lijepa i čujemo se prvom sljedećem zgodom. Najbolje, vidimo se večeras. Bye. Vidimo Bye. Se, pozdrav. Ćao. Dakle, Vlatko Stefanovski s nama, a sada se vraćamo našim damama. Evo, uvijek smo aktualni, nastojimo biti kada god je to moguće. Razumijete to, program uživo, moramo pratiti što se zbiva. Stali smo kod definicije Globusa kao projekt. Tako je, to je jedna kratica, znači gradimo lokalnu uspješnost za bolje, uspješnije sutra. Mm-hmm. Tako je. Projekt se bavi održivim razvojem i on je zapravo nastavak prethodno provedenog projekta Uzbrdo, koji je također bio oko toga se bavio. Nansen Dialog Centar inače već dugi niz godina provodi različite projekte u suradnji sa školama, na što smo izrazito ponosni. Mm-hmm. Tako je i ovaj projekt koncipiran na način da u suradnji sa 10 osječkih i
drugih škola na području Osječko-baranjske i Vukovarsko-srijemske županije, osnažimo nastavnike da oni zajedno sami sa učenicima osmisle neki problem u zajednici i djeluju na njega. Gospođo Delić, na koji način se Osnovna škola Mladost uključila i koja je zadaća? Pa mi smo jedan od partnera u ovom projektu i isto tako nastavljamo taj projekt uzbrdo. Naša zadaća je bila zapravo ispitati potrebe zajednice i surađivati sa zajednicom i pokušati poučiti djecu da promatraju svijet oko sebe i da pokušaju unositi pozitivne promjene u svijet, jer na njima zapravo i ostaje budućnost i našeg grada, a i čitave zemlje, odnosno globusa. Kada govorimo o boljim i uspješnijim sutra, na koje segmente se to odnosi? Da, održivi razvoj podrazumijeva tri sastavnice. Ovu društvenu, dakle neke interkulturalne ili kulturalne kompetencije, suradnja u zajednici, briga o drugima, ne samo o sebi. Zatim ima još i ovu gospodarsku i ekološku sastavnicu. I sve tri zajedno, ako se bavimo njima, zapravo na taj način, djelujući lokalno, mi mislimo u boljem i uspješnim sutra. Koje je možda od ove tri sastavnice koje je navela Valentina najzanimljivija učenicima? Oko koje su najsvjesniji? Pa nekako najsvjesniji smo oko ekološkog dijela, jer se na tom radi dugi niz godina. Međutim, u zadnjih 2-3 godine radi se dosta na ovoj društvenoj dimenziji i zapravo na tome posvjestiti što je održivi razvoj. Da je to, mi smo ove godine malo više govorili o održivoj proizvodnji, održivoj potrošnji, zatim o nekom obrazovanju koje je kvalitetno obrazovanje. Nekako stvari pokušavamo odmaknuti da održivi razvoj nije jednako ekološke aktivnosti u zajednici, nego je to puno širi pojam. Inače, kada govorimo o pojmu održivi razvoj, što bi to bilo održivo? Malo je, moram priznati, mističan taj pojam. Da, da nešto nije samo za sada i ovdje, već da ima dugoročno pozitivne učinke. Ono što se često događa, pogotovo u industriji i slično, da ima neke trenutno korisne stvari, najčešće su to financijske stvari, ali na uštrb drugih stvari, što dugoročno dakako ne čini dobro. Isto tako i u socijalnoj kompetentni, ali i ekologiji, sve od otpada i tako dalje. Otpad je vrlo, vrlo intrigantna tema na brojnim aspektima, rekao bih, i tema o kojoj se mora brinuti, što vi najbolje, gospođo Delić, znate od najranijih dana. Pa da, ja sam učiteljica razredne nastave, pa zaista počinjemo, odnosno nastavljamo priču iz vrtića. U vrtiću se već počinje brinuti i učiti. Druga zajednica je obitelj. Dođu li sa dobrim predznanjem i svjesnošću? Pa za taj uzrast dođu. Prilično su osvješteni, sve osvješteni su i roditelji, odnosno obitelji. Dođu sa predznanjima iz vrtića koje onda mi samo produbljujemo, proširujemo i zapravo uvodimo neke nove elemente. Oni dođu na razini praktičnoj, vrlo praktičnoj, što je jako dobro, jer zapravo čak ne moramo svaki puta znati teoriju ako dobro djelujemo i radimo. Praksa je važnija. Često znamo teoriju, onda u praksi zakažemo. Onda ja gledam te male prvašiće koji dođu, oni su baš praktični do te mjere da znaju opomenuti nekoga da ne bace otpad ili nešto. Jer to vježbaju sa odgojiteljicama u vrtiću i sa svojim obiteljima. Tako da na školi je zadaća nastaviti taj proces i zapravo širiti cijelu priču i na ovaj dio suradnje i života u svojoj lokalnoj zajednici i utjecaja na život u lokalnoj zajednici. Jeste li imali lagodnu situaciju birati suradnike osnovnih škola? Pa nama to i nije bio problem, jer suradnja traje već gotovo 20 godina i to sad postoji cijela mreža i osnovnih i srednjih škola koje inače surađujemo. Tako da već znamo ko je kakav nastavnik i ko se može uklopiti u neke naše vrijednosti i ciljeve. I te škole su ono, nama uvijek prve na umu, a i vrlo rado se odazivaju na takve projekte i svojim prethodnim radom su se iskazali, tako da nije bio problem. Nansen centar, kao što sam rekao i u uvodu, je centar za dijalog. To podrazumijeva da vam je ovaj društveni aspekt, socijalni aspekt dijela projekta Globus vrlo blizak i nekako prirodan.
kada govorimo o tome na koju vrstu socijalnog usavršavanja mislimo? Da, u biti neovisno sadržajem koje su se škole bavile, one su samo odabirale teme i one mogu biti područje ove ekološke, gospodarske, ali činjenica da svi učenici su zajedno surađivali na nečemu, osmišljavali što je to što zajednici treba, osluškivali te potrebe i reagirali na njih, sigurno da ih je socijalno osvještavalo. I onda smo imali završni susret na kraju projekta gdje su učenici svih 10 škola se međusobno susreli, razmjenjivali iskustva, bolje se upoznavali, na taj način gradili neke svoje socijalne kompetencije i učili se kako živjeti u dijalogu s drugima. Taj dijalog je li jednostavno postići? Koje ste zapravo teme vi iz mladosti odabrali? To su ove ekološke ili još nešto? To je neka onako mješavina. Dakle, pošto je bilo akcijsko istraživanje... Teško je odoljeti svim tim prijedlozima, je li tako? Mi smo istraživali dakle, potrebe i nekako kako je to još bilo vrijeme COVID-a i tih pranja ruku i svega, onda smo došli do ideje da bi to zapravo bila proizvodnja sapuna. E sad, proizvodili smo i tekuće sapune i krute sapune i usput smo i educirali o načinu proizvodnje, kako se to pravi, ali smo educirali o načinu da zapravo ponovno upotrebljavamo nekakve stvari, da ne bacamo, da imamo ekološku ambalažu, da sudjeluje obitelj. Malo smo kroz tu suradnju s obitelji educirali i obitelji, pa smo radili i uvodno neko istraživanje i završno, u kojem se pokazalo da se malo promijenila, dobro, sad sam hrabra kad ću reći svijest roditelja, odnosno anketiranih, da sad zapravo imaju neku novu informaciju o upotrebi tih prirodnih sredstava i o tome da mogu i sami izrađivati svoja sredstva za osobnu higijenu ili higijenu stana. A kakva je međuškolska suradnja? Međuškolska suradnja je, dakle, mi učitelji surađujemo redovito. Imali smo supervizijske sastanke gdje bismo razgovarali o problemima na koje nailazimo. A Valentina je supervizorica. Da. I to su bili uvijek onako zapravo sastanci koji su otprilike bili edukacija. Jer se promišljalo o svim nekim problemima i izazovima. A djeca su nam se susrela na završnom susretu, gdje su evo i oni uspostavili nova prijateljstva i raširili svoju mrežu. Jeste li ponosni na mrežu uključenih, Valentina? Naravno, to je njegovom dugnu iz godina i mislimo da i jesu škole naša snaga i zato mi biramo u Nancenu primarno raditi sa nastavnicima jer smatramo da unaprijeđujući i osnažujući njih zapravo možemo postići puno više jer oni te sve kompetencije mogu dalje umnožavati i širiti iz generacije u generaciju učenika, što se nama pokazalo izrazito dobrom praksom. To znači da ako se globus bude vrtio dalje, problema neće biti. Nadamo se, barem na lokalnoj razini. Tako je. Jeste li vi, profesorice Delić, za nastavak suradnje ovakvih projekata? Pa dobro, ja sam jedna koja već tih 20 godina surađuje. Aha. I svaki poziv iz Znanstveni dijalog centra ne trebam puno propitivati jer znam da su smislili odlične stvari i znam da ću ja dobiti puno na svojoj osobnoj i profesionalnoj razini kroz različite edukacije i studijska putovanja, a i da ću to sve moći implementirati u svoj rad. Da ću zapravo, nekako moj cilj kao učiteljica je osnaživati djecu da vjeruju u sebi da mogu činiti promjene. Jer onako nekako mislim da u današnjem društvu puno nas kaže ma neću ništa poduzeti jer ne mogu ja sam ništa promijeniti. A zapravo ako razvijemo tu svijest da i te male naše promjene utječu na globus, onda mislim da ćemo odgojiti neke buduće generacije koje će drugačije brinuti o globusu. Globus nam treba u svakom slučaju. Još jedna školska godina je iza nas. Jeste li ju uspješno priveli kraju unatoč svim izazovima? Pa vrlo uspješno. Izvela sam jednu generaciju četvrtog razreda koja je prošla eksperimentalno štrajk učitelja, koronavirus, potres i rat. Jedna uspješna generacija koja je svašta osjetila na svojoj koži. Što direktno, što indirektno i mislim da su onako snažno krenuli u svijet. I zadovoljna sam na kraju ove školske godine i na kraju tog četverogodišnjeg nekog
segmenta. A vi ćete sada ponovno u prvi? Hoću i radujem se, evo, ponovno dobiti djecu i nastaviti raditi ovako lijepe projekte i osnaživati ih za buduće članove društva. Svaka čast, čestitamo. Hoće li Nansen odmarati malo pa onda opet krenuti s projektima ili? Pa Nansen rijetko kada odmara ovoga. Rasporedili smo ko kad ide na godišnje, tako da u teoriji imamo odmora, ali nema odmora. Nema odmora. Odmah smo u novim projektima, smišljamo. Da. Javite nam na vrijeme da možemo reagirati. Naravno, hvala. Valentina Zehra, hvala puno za gostovanje u programu Osječke televizije. Hvala vam. Poštovane dame i gospodo, svega i svačega bilo je u ovih 50-ak minuta u programu Osječke televizije. Budete tu, sve što radimo, radimo za vas. A sigurnost djeteline s četiri srca iz kuta vašeg ekrana, i to gornjeg kuta, je ona gornja ljestvica, gornji dio ljestvice kvalitete. Prema tome, budite s nama.